Hvala vam što ste me pozvali da u povodu obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine ovo vrijeme provedem sa vama. U isto vrijeme od srca čestitam ovaj najznačajniji praznik za Bosnu i Hercegovinu i želim vama sve najbolje. Prvi put u istoriji Bosne i Hercegovine sastali su se predstavnici svih njenih naroda u Mrkonjić gradu da donesu političke odluke koje će odgovarati njihovoj volji i interesima. Tako je označena istorijska prekretnica vraćanja Bosne i Hercegovine njenim narodima koji samo ravnopravni mogu odlučivati o svojoj sudbini. Do tada su o sudbini Bosne i Hercegovine odlučivali evropski i svjetski centri moći u Berlinu 1878. godine, u Versaju 1918. na Jalti i u Teheranu, a nakon toga u Dejtonu 1995. godine. Mi smo samo za Bosnu i Hercegovinu, za sve njene građane i narode, za mir i slobodu, za demokratiju, za pravo i pravdu, za uzvišen i ljudski dostojanstven život, za čovjeka i ljubav prema čovjeku i čovječanstvu. Nažalost, neki u svojoj osionoj zahuktalosti još uvijek manje ili više otvoreno prijete novim podjelama, odvajanjima, razdvajanjima, pripajanjima, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u svijetu. Sve to prečutno podrazumijeva i priziva rat i smrt, a smrt nikada nije bila, niti može biti, niti smije biti rješenje. Kako reče književnik Albert Camus, ako je smrt jedino rješenje, tada mi nismo na pravom putu. Pravi put je onaj što vodi životu i suncu, ne može uvijek biti hladno. Dragi prijatelji, svjedoci smo svijeta neznanja u kojem istina ne znači ništa, svijeta u kojem se pravo dokazuje silom, svijeta u kojem formalno pravo guši pravdu, svijeta u kojem vladaju neobrazovanje i neobrazovani, a cijenu tome plaćaju najslabiji i nedužni. U takvom svijetu Bosna i Hercegovina je spaljena i destruirana da bi na samom kraju dobila mirovni sporazum koji omogućava i toleriše sve opstrukcije u državi. Današnja kriza je prije svega kriza sistema vrijednosti, a tek posljedično ekonomska i politička kriza. Opšte interes su zamijenili ličnim i nacionalnim interesima. Čast, znanje, rad i poštenje zamijenjeni su pohlepom i takozvanom podobnošću, korupcijom, strahom i mržnjom. Ljubav prema čovjeku, prema prijatelju, prema roditelju, bratu i sestri, prema domovini, zamijenjeni su ljubavlju prema novcu, moći i bogatstvu. Mi ćemo ipak imati budućnost kakvu je sami oblikujemo. Promjene mogu učiniti mladi, obrazovani i pošteni ljudi kojima rad, znanje i poštenje nisu fraze, mladi ljudi kojima je kriza izazov. Svi postojeći problemi se mogu rješavati bolje, bez sukoba i vrijeđanja i pritisaka. Vlade treba da vladaju za ljude, a ne nad ljudima, a svjedoci smo da se stvaraju političke religije
putem političkih partija koje progone druga vjerovanja. To je vladanje strahom, prijetnjama i ucjenama. To se zove totalitarna vlast. Takva vlast uvijek na kraju propada, ali prije toga učini mnogo zla svim ljudima i cijelim narodima. Istinska vjera zastupa malene, slabe, siromašne, bolesne, napuštene, a političke religije zastupaju samo moćne, bogate i uske grupe. Snagom oružja trijumfovale su nacionalne mržnje 90. godina i zahtjevi za definitivnom podjelom Bosne i Hercegovine i uništenje njenog multietničkog bića. A neodlučnost svijeta i Evrope uopšte prema bosansko-hercegovačkoj tragediji bilo je nepodnošljivo sramotna, jer se humanizam Zapada pretvorio u puku humanitarnost za smirivanje savjesti, kao da se kod nas dogodio zemljotres, poplava ili požar. I sada, nakon toliko godina od uspostave mira, Bosna i Hercegovina je još uvijek najveći izazov za savjest Evrope i njene diplomatije. Nakon svega, nama mora biti jasno da niko izvana i niko osim nas samih neće stvoriti Bosnu i Hercegovinu kao normalnu, demokratsku, funkcionalnu državu. Nijedno rješenje ne može biti trajno ako legalizuje ono što je silom osvojeno, ako onemogućava povratak izbjeglica svojim kućama, ako dopušta ugrožavanje nacionalnih, vjerskih i ljudskih prava i sloboda. Drugačija Bosna i Hercegovina je moguća prije svega zato što ova i ovakva ne funkcioniše, ali i zato što je narod koji je tako skupo platio cijenu svojih iluzija i obmana nema drugog izbora već da se okrene sebi i svojim životnim problemima, otvarajući se prema svijetu i Evropi. Moguća je zato što još uvijek stotine hiljada izbjeglica po čitavom svijetu i izbjeglice u svojoj zemlji čekaju povratak svojim kućama, a ljudi i dalje odlaze. Kada ljudi izgube stalna boravišta, kada dođe do masovnog lutanja i opšte nesigurnosti, do osjećanja da je sve privremeno, sve postaje drugačije u životu koji neminovno teče dalje. Put ka pomirenju u Bosni i Hercegovini ne smije biti zaboravljen. Nije moguće zaboraviti presuđeni genocid u Srebrenici, nije moguće zaboraviti hiljade i hiljade ubijenih, prognanih, obespravljenih i poniženih, hiljade doživotnih invalida i onih koji pate za svojim poginulim i nestalim, hiljade djece koja su ostala bez svojih roditelja i svoga djetinjstva i ogromne materijalne štete. U ime svih njih, u ime svih kojima je nanesena bol i ugroženo ljudsko dostojanstvo, niko nema pravo da sugeriše zaborav kao način za obnovu povjerenja u Bosni i Hercegovini. Ono što je moguće i ako je moguće da čovjek može sebi priuštiti, to je oproštaj. Jer oprostiti ne znači zaboraviti, ne znači predati se pred nepravdom i tako ohrabriti zločince, već pobijediti nepravdu. Svi zločinci na svim stranama moraju odgovarati za svoja nedjela. Strah je danas najjači osjećaj u Bosni i Hercegovini, a potom beznađe, neizvjesnost s kojima se suočavamo čim ujutru otvorimo oči. Zato ne smijemo biti puki posmatrači koji samo pitaju šta se dešava. Treba tražiti odgovor na pitanje šta treba da se dogodi, šta hoćemo da učinimo, a hoćemo da Bosna i Hercegovina bude jedinstvena, a ne unitarna, decentralizovana, a ne dezintegrisana zemlja. Bosna i Hercegovina
u kojoj ne može vladati jedan narod nad drugim ili dva protiv trećeg. Bosna i Hercegovina sa svojim različitostima koje za nas predstavljaju bogatstvo. Bosna i Hercegovina u kojoj će svako od nas biti prije svega čovjek sa jedinstvenim privrednim prostorom koji traži Evropa i svijet. Takva država Bosna i Hercegovina je moguća i poželjna. Da bismo uspjeli graditi takvu državu u kojoj će njeni građani radovati se životu, u kojoj će se mladi ljudi školovati, odrastati i voljeti da žive, moramo uvijek biti budni, uporni, odlučni, ali i oprezni. Zbog toga na kraju želim da vam uputim sljedeću poruku. Budite uvijek bezbjedni i zaštićeni. Budite sretni i mirni. Budite zdravi, jaki i uspješni. Nosite svoj život lako i graciozno. I do ponovnog susreta želim vam sve najbolje. Hvala. Hvala gospodinu Bogiševiću na riječima motivacije i na njegovom, kao i uvijek,